Kulisa, krapanj izranja iz mora i poziva da prijeđemo tih 300 metara što ga dijele od kopna i brodarice, najbližeg mu naselja, i zavirimo u scenografski ugođaj što ga stvaraju starinske uličice i kuće okrenute prema moru. To je naš najmanji naseljeni i ujedno najniži otok, koji se iz mora uzdiže u visinu jedva metar. Ovdje nas možda ne čekaju spektakularna arhitektonska ostvarenja, neprolazne ljepote, raskošne palače, nego nizovi kuća okruženih vrtovima, stoljetni domovi težaka, spužvara. Povijest Krapnja pratimo od 1436. godine. Tada šibenski plemić Toma Jurić iz znamenite obitelji Šubića-Bribirskih od šibenske komune kupuje nenaseljeni otok s namjerom da na njemu podigne Franjevački samostan. Ujedno bila je to i mogućnost da se na njemu naseli nekoliko obitelji i osnuje malo naselje. Svakako, govoreći o tome, treba se podsjetiti da su u 16. i 17. stoljeću Turci bili strah i trepet i u područjima koje su okupirali, ali i u onima kamo su se povremeno zalijetali u pljačkaške pohode. I jedna i druga opcija bile su krajnje opasne i neugodne, pa je otok blizu kopna gotovo idealno pribježište koje, doduše, nije imalo zidine, ali je more ipak bilo određena fizička i svakako psihološka barijera. Možda je zato prvi red kuća poput zida okrenut kopnu. Iako je Krapanj malen otok, pa ipak naselje na njemu u svom umanjenom mjerilu donosi tipičnu atmosferu primorskih mjesta, uskih, zavojitih ulica, nadsvođenih prolaza i malih proširenja i uz njih uglavnom kamenih kuća. Neke su napuštene, neke su naseljene u neprekidnom ispreplitanju starog i novog, obnovljenog i zapuštenog. Ulica je i mala trgovina koja sažima krapanjsku prošlost i sadašnjost. U njoj se prodaju suveniri, a glavni je krapanjski suvenir, moglo bi se reći i zaštitni znak, morska spužva, koju odavde možemo ponijeti kao korisno, ugodno i prirodno kozmetičko pomagalo, ali i kao djelić povijesti otoka koji je stoljećima živio upravo zahvaljujući spužvarima, roniocima koji su s morskog dna vadili spužve, prerađivali ih i prodavali i tako si omogućavali redovite prihode. Osim spužvi i ostalog što se može kupiti, ovdje je kao u malom muzeju i niz malih podsjetnika kako se do njih dolazilo. Isto tako, ovdje se mogu pronaći i replike predmeta za svakodnevnu upotrebu, kao što je keramičko posuđe u kojem se nekad pripremala i čuvala hrana, vino, ulje. Povijest spužarstva zaslužuje i malo detaljniju priču, pa je zato na otoku uređena i mala zbirka. Spužarstvo se ovdje počinje razvijati još prije više od 3 stoljeća, kad na otoku Franjevački samostan stiže Fra Antun. On s Krete donosi umijeće lova spužvi, koje mještani vrlo brzo prihvaćaju. U početku na more su kretali u malim gajetama, s posadama od 2 do 5 ljudi, koji su spužvu često vadili ostima s površine. Čini se da se ta primitivna i vjerojatno ne previše efikasna metoda zadržala sve do kraja 19. stoljeća, kad austrijske vlasti ovamo šalju 2 ronioca koji su organizirano dobrovoljce učili ronjenju i korištenju posebne opreme i odjela skafandera. To je i doba sukoba tradicionalnih skupljača spužvi, takozvanih ostičara i ronilaca u skafanderu, koje su ovdje zvali palombarima, prema olovnim utezima koji su ih držali na dnu. Nova tehnologija je očekivano pobjedila i spužvari su napokon osnovali zadrugu i radili racionalno i djelotvorno uz minimalno uništavanje spužvi.
Zahvaljujući skafanderima koji su cijevima spojeni s pumpom za zrak na čamcu, ovi su koliko su željeli boraviti na dnu i kretati se po njemu. Ovako opremljeni ronioci su mogli, osim vađenja spužvi, obavljati i druge poslove u moru. Čišćenje brodskih trupova, vađenje predmeta, građevinske radove do dubine od 30 metara. Tradicija ronjenja nije ni danas zaboravljena, pa svi zainteresirani mogu nakon tečaja i odgovarajuće poduke u društvu iskusnih instruktora prošetati morskim dnom i vidjeti što se ondje zbiva, a sve to nakon što u ovoj maloj zbirci pogledaju kako je nekad bilo, kako se ronilo kad je to doista značilo život, egzistenciju. Na ovom otoku ne možete se izgubiti, a ne trebate ni dugo hodati da bi ga cijeloga obišli. Ali u tome jest draž malih mjesta. Neprekidno se vraćate gdje ste bili, ali neprekidno otkrivate nešto novo. Uglavnom, zalutati ne možete. Možete samo pronaći niz novih slika, novih detalja za sjećanje na ljetni dan na Krapnju, gdje vlada mir i tišina, koju mogu narušiti samo prigušeni glasovi razgovora na klupici pred kućom ili sveprisutni cvrčci, jer ne kaže se uzalud da nema tišine bez njihova glasanja. Ovdje nema prometa, automobili i druga prometala ostaju na kopnu. Ovdje su doista, zbog mnogo razloga, suvišni. I iznimno je ugodno u lelujavom slow motionu prolaziti, otkrivati, jer i to je način da dobijemo više nego što smo očekivali. Glavni orijentir ostaje zvonik, koji je, baš kao i crkva i samostan uz njega, u početku, kad mjesta još nije bilo, bio jedina ovdašnja zgrada, a tu je i groblje. Od davnina Krapljani na svoje posljednje putovanje, nakon svih putovanja koje su u životu poduzimali, ne odlaze daleko. Ostaju blizu svojih nekadašnjih kuća i svojih najbližih. Franjevci su, kako smo već spomenuli, na Krapanj stigli na poticaj Tome Jurića, a njihova se crkva i samostan grade od 1436. do 1523. A treba spomenuti i kasnije dogradnje i pregradnje. Franjevci su se od početka brinuli i za stanovnike otoka, prebjegle s kopna kao i oni sami, pa su ih podučavali vjeronauku, davali im duhovnu i svaku drugu pomoć. Ovdje, između ostaloga, bila i prva krušna peć na Krapnju. Fratri su mještane prvo podučavali u samostanskoj prostoriji koja se i danas zove skularica. Da bi te poduke dobili formalni okvir otvaranjem osnovne škole koja je radila gotovo cijelo 19. stoljeće. Isto tako, Franjevci su, kad je zaprijetila opasnost od Turaka, kao što se to dogodilo 1652. znali stati na čelo oružane obrane. Samostanska, a danas i župna crkva Svetog križa, podignuta je 1937. a u nju je ugrađena i ona starija, iz 16. stoljeća, koja je tijekom vremena postala premalena. U početku su se njome koristili Franjevci koji su ovamo stigli iz Bosne, bježeći pred Turcima, ali im nije bilo dano da se ovdje trajno smjeste, jer venecijanske vlasti nisu na svom području željele stanovnike drugih država, pa su im zabranile rad. A samostan dodijelile braći iz dalmatinske provincije Svetog Jeronima, koji su nastavili rad svojih prethodnika. U novoj crkvi čuvaju se mnoge umjetnine iz one stare, između ostalog oltar Svetog križa. Raspelo je od drveta masline donesene iz Svete zemlje početkom 16. stoljeća, izradio splitski kanonik i drvorezbar Juraj Petrović, čiji se radovi mogu vidjeti i u Franjevačkom samostanu, u Pridvorju, u Konavlima i u Orebiću na Pelješcu. Ovdje je i Gospin oltar sa slikom u okvirenom srebrnim okvirom, vjerojatno rad za sad nepoznata domaćeg slikara.
Zanimljivi su i ex voti, zavjetni darovi kojima su vjernici željeli iskazati zahvalnost za primljenu milost, dobročinstvo, ispunjenje želja, ozdravljenje. Kroz sakristiju stižemo do klaustra i do mjesta gdje su izložene najvrednije samostanske umjetnine. Posljednja večera radi je Francesca da Santa Croce iz ugledne venecijanske slikarske obitelji koja je tijekom 16. stoljeća mnogo radila za naručitelje širom Mletačke republike, pa tako i za mnoge dalmatinske crkve i samostane. U možda nevelikoj, ali važnoj knjižnici čuvaju se knjige i spisi koji potvrđuju važnost i dugovječnost samostana kao žarišta vjere, ali i pismenosti, obrazovanja. Ovdje se čuva jedna od tri najstarije dosad pronađene pjesmarice na hrvatskom jeziku, Isusovca Atanazija Jurjevića iz 17. stoljeća. Među izložcima važno mjesto pripada nakitu, nizu iznimnih radova zlatara i srebrnara, koji govore o vještini oblikovanja, o želji da se tim malim predmetima podari neprolazna ljepota. Ona je ostala sačuvana brigom i naporima braće Franjevaca, koji su se tijekom dugih stoljeća brinuli za darove vjernika, za umjetnine, liturgijski pribor, sluteći možda da će ih jednom željeti izložiti i pokazati kako se u samostanu živjelo, što se u njemu događalo i što je od njihova materijalnog pa i duhovnog blaga vrijedno vidjeti, upoznati. Zastanimo još malo u klaustru, unutarnjem dvorištu oko kojeg su se nanizale samostanske zgrade. Mjesto gdje su nekad braća redovnici šetali, razmišljali, molili, provodili rijetke trenutke slobodnog vremena. Maslinovo ulje na Krapnju, baš kao i u cijeloj Dalmaciji, proizvodi se već stoljećima. Stoga rekonstrukcija nekadašnje uljare Svetog Luke ponovno podsjeća na to kako se masline čudesno transformiraju. Uz dosta rada i uz pomoć više ili manje kompliciranih preša i drugih naprava, u mirisavu zelenkastu tekućinu, koja se poput blaga čuvala u kamenicama i koja je uz ribu i povrće bila i ostala temelj onoga što nutricionisti veličaju kao mediteransku prehranu. Pod drevnim krovom uljare Svetog Luke sakupljeno je i posloženo sve potrebno za preradu maslina, za proces koji se odvija prema točno određenom redoslijedu i pravilima i koji je upravo zahvaljujući tim zadanostima, ali i sitnim predmetima koji ga okružuju, bio daleko više od pukog posla. Bio je to i način života, druženja, razmišljanja, koji je još prisutan u malim sredinama i koji želimo zapamtiti i kad se otisnemo s Krapnja i prijeđemo kratak, ali i dug put do kopna, do svoje svakodnevice u kojoj ovakvi mali rituali više ne postoje.